Ovoga puta ću te tako smeknuti u nos da ću ti izaći sva zloća iz glave! Ajde, Revong! Nemoj me opet prevariti! Wow! Einsteinov izum je cool! Ove rukavice su izvrsne! Čudno, to je robot! Bonzi, odmah dolazi ovamo! Baš ti pametan, Jackie! Nitko na svijetu ne može napraviti tako sofisticiranog robota osim tebe, Einsteine! Uostalom, nitko nije tako uvrnut kao ti! Nemoj me hvaliti, još ću ti umisliti! Ha? Što te pokušavaš izvesti, frajeru? Nemoj se ljutiti! Samo sam iskoristio ovog robota na daljinsko upravljanje kako bi provjerio tvoj kung fu! Ne ljutim se, ali sad odlazim. Imam posla. Jackie, ja, hoćemo li skupa protiv super trupa? Pa, to je, naravno, nemoguće. Ha, pa to baš nije lijepo od tebe. Hoćeš nešto lijepo? Što kažeš na čokoladu? Molim, šta si rekao? Molim, kako je ova čokolada? Ima čudan okus. To je mamina čokoladica. Nisi čuo za nju? Ova slatka mala crna pantera je čuvar plemena crne glave u Africi. Trebalo je puno truda da je dobijem od poglavice plemena. Vidi kako je živahna mala maca. Šefe, na prvi pogled vidim da je to božanstvo s nebesa. Ne, to je jedna odvratna zvjerka. Apsolutno ispravno, ubije odmah, molim te. Odrežio je prednje noge, zadnje noge i repi napravi mi večeru. Šefe, još nam samo carski mač nedostaje. Koliko dugo već tražim tih 7 blaga. Nadam se da ću uskoro imati sve. Hej, Black, zar ti zbilja vjeruješ da će prikupljanje tih 7 blaga na jedno mjesto stvoriti najveću energiju svemiru? Šefe, jeste li uopće čuli za legendu o civilizacijskom zmaju? Opet me pokušavaš uplašiti tim glupim pričama za djecu. Još nije noć, vještica! Nipošto, šefe, u drevno vrijeme postojao je civilizacijski zmaj. Kad je zmajski vladar te civilizacije umro, tijelo mu se raspalo na 7 dijelova. Ljudi su pronašli te dijelove i onda su ih pretvorili u 7 blaga. Hoćeš reći da je u drevna vremena zbilja postojao taj civilizacijski zmaj? Tako je. Einar Wong je otkrio ovu legendu u hrpi nekih starih knjiga. A nedavno sam čuo da ste vas dvojca nekad bili prijatelji. Da ste bili jako dobri prijatelji i zajedno radili u istraživačkom institutu. Da, moglo bi se reći da smo nekad imali dobar odnos, ali sada je on zadnja osoba koju želim vidjeti. A zbog čega tako misliš? Zato što on misli da bi znanost trebala sve poboljšati, ali ja sam uvjerenja da bi znanost trebala sve promijeniti. Pa, to zvuči dosta slično. U čemu je razlika? Postoji velika razlika. Promijeniti znači uništiti. Uništiti sve stare stvari prije nego što stvarimo nove. Kao što kaže stara kineska poslovica, bez rušenja nema ni građenja. Moram priznati da imaš pravo. Današnji svijet je pun laži i pogrešaka. Moramo sve uništiti i stvoriti novi svijet iz početka. Jasno? Šefe, treba nam još samo carski mač. 7 blaga će stvoriti najmoćniju energiju. Ona će pokrenuti brzi pretvarač u neprekidnu borbu i svemir će biti vaš i samo vaš. Čuo sam da je muzej zaposlio kung fu majstora imenom Jackie Chan. Može li on doista sačuvati carski mač? Baš mi briga za njega! Ubojice čarobne vojske mogu pobijediti čitave divizije bilo koje vojske! Samo neka dođu! Prestani načetom! Ne smiješ podcjenjivati svoje neprijatelje! Čuo sam da je Jackie Chan jako nezgodan čovjek! A koji je vaš prijedlog? Šefe! Ja ću se pobrinuti za njega. Prvo pošalji nevidljivog čovjeka da ga pozdravi. Gospodine Hortetrop,
se vratio, gospodin Hortrop se vratio, gospodin Hortrop se vratio, vratio se vratio, Hortrop se vratio, hey, vratio. Ej, zar ne znaš da je kasno, zašto tako vičeš? Nikol, Nikol! Kakav medved, otkud ti petlje za takve optužbe? Okej, okay, JD, to je dosta. Nikol! A, vratio si se. Nikol, jučer je ukradeno 6 vrijednih drevnih predmeta iz muzeja diljem svijeta. Molim te, pokušaj mi pronaći neke informacije o tome. Okej. Iz računa diljem svijeta sam uspjela prikupiti ove informacije. I druge zemlje su isto zabrinute zbog toga. Da, čak i neke beznačajne sitnice su zabilježene u tim bazama. U svim opljačkanim muzejima diljem svijeta primjećena je neka čudna energija. To je sigurno trag energije nakon transformacije lopova. Moram to odmah preispitati. Kao što sam i mislila, to je čarobna vojska. A vođa im je Orbar. Pretvara se da je veliki dobrotvor. Ali Interpol se uvjerio da je on mozak iza čarobne vojske. A tko je ovo? To je dr. Blake, poznati znanstvenik. On i dr. Wong su poznati kao dvije najvažnije figure u svijetu fizike. Tako dakle, on je Einsteinov stari prijatelj. Dr. Blake je nekoć bio umješan u trgovinu oružjem i tražio ga je Interpol. Tada je potpuno nestao sve do prije par godina. Tada je postao Orbarova desna ruka. On je izumitelj ubojica iz čarobne vojske. Postoje i informacije o nekim od ubojica. Svi su počinili zločine. Flash Clown može stvarati velike količine visokonaponske struje. Mr. Fart može proizvesti razne vrste plinova, otrovnih i smrtonosnih. Jiaba, jako moćan, koža čvrsta kao oklop. Može se obraniti od svakog napada. Čak i najopasnije oružja mu ne mogu ništa. Nevidljivi čovjek. Ime sve govori. Obučen za brze likvidacije. Prema mnogim analizama, upravo on je taj koji je ukrao 6 blaga. Čovjek tek tako nestane ispred tebe i postane nevidljiv. Kako je to uopće moguće? Moguće je samo ako je Bog. Jel Bog? Naravno da ne. Kažeš da je nemoguće? Ha! Transformacija! Razmještanje! Vidiš li me, Ozeki? Što je to, odlazi? Stvari imaju boju i boje ih čini nama vidljivima. Prestanite s glupostima. Razbit ću te ako se ne smiriš. Boje su valovi svjetlosti različitih frekvencija. Kad ti valovi dođu do stvari, imaju različite refleksije. Stvari koje reflektiraju crveno izgledaju crveno, a isto i sa svakom drugom bojom. Želiš reći da vidimo boje zbog tih refleksija, jel tako? U teoriji je tako. Ali ako osoba ima posebnu sposobnost da poremeti optičke živce električnim valovima, može postati nevidljiva. Baš ti pametna, Nikol. Uvijek me iznenadi što imaš tek 10 godina, a već toliko toga znaš. Da budem iskrena, nisam znala da si toliko dobar. Tako je. Tečno govorim mnoge jezike i mogu imitirati mnoge zvukove. Što kažeš da sam? Ja se mogu transformirati u bilo što. Ja sam jako dobar. Ma, genijalno. Bojica ste dobri, okej? A sad odspavajmo malo. Sutra moramo zaštititi carski mač. Ha? Što je ovo? Nisam je primijetila na krevetu. Je li to vremenska bomba? JD! Budale uvijek srljaju? To zvuči jako čudno. Što to znači? Netko nam želi reći da gledamo svoja posla. Ha! Ha! Samo se usudite doći sutra u muzej. Razbit ćemo vas ko beba zvečku. Tko bi mogao biti taj hvalisavac? Je li to taj poznati nevidljivi čovjek? Idemo li onda sutra na večer u muzej? Bojiš se? Ma ne, strah je emocija. Ja sam robot i nemam emocija. Ničega se ja ne bojim i nikada se ne uplašim. Ja se bojim, ali samo malo. Hej, ako se ne naspavamo, sutra ćemo imati podočnjake, a to nije lijepo. Pa, idemo onda na spavanje. U sutrašnjoj borbi moramo pobijediti te zlikovce. A pobijedit ćemo zato što zlo nikad ne pobjeđuje dobro. Nikad! Bez obzira što se dogodilo, vjerujte u sebe. Tako možete prevladati svaki izazov. Budite marljivi i možete imati lijepu budućnost. Ako vjerujete u pravdu, imat ćete snage za borbu protiv apsolutno svakog neprijatelja.